Dobar dan, veliki pozdrav svima. Moje ime je Mario i dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. Ono što ćemo u današnjoj temi pričati, biti će što je to zapravo kifoza. I kada govorimo o samoj kifozi, govorimo o određenom deformitetu ili iskrivljenju naše kralježnice. I danas ću vam malčice pojasniti što zapravo znači kada netko ima ovu vrstu oboljenja. Ukoliko ste prvi puta na YouTube kanalu Aura Centra i želite redovito primati informacije koje se tiču zdravlja, liječenja, rehabilitacije, molim vas ovdje dole ispod videozapisa, pretplatite se na naš YouTube kanal. I mi kada gledamo našu kralježnicu, ona je najvažniji i najkompliciraniji dio čovjekova kostura te čini osnovicu tijela. Dakle, mi kada gledamo našu kralježnicu sa prijeda ili straga, jednostavno odrasli čovjek ima četiri zavoja koji su izuzetno bitna za balans, za apsorpciju, distribuciju određenog mehaničkog stresa u našoj kralježnici. Izuzetno bitna je za stabilnost i na kraju krajeva normalno izvođenje pokreta u tijelu je upravo vezane uz ove krivine koje se nalaze u našoj kralježnici. I ono što se događa kada gledamo, rekli smo, kralježnicu od naprijed prema nazad, razmišljamo da vratni, dakle ovaj vratni dio, jedan dio u onom donjem dijelu naše kralježnice je savijen lagano prema naprijed, a ovaj dio prsnog dijela kralježnice i ovaj najdonji dio nazad, on je više savijen, dakle malo prema unutra. Mi kada govorimo zavoji čine takve složeni balansiran sustav koji međusobno se kompenzira, ima izuzetno bitnu važnost, rekli smo, u čuvanju povoljne statike naše kralježnice, međutim pretjerana zakrivljenost bilo kojih ovih dijelova naše kralježnice mogu uzrokovati određene strukturalne, čak bi rekli patološke promjene naše kralježnice koje se nazivaju kifoza, lordoza i skolioza. I kada razmišljamo o ovih tri vrsta deformiteta naše kralježnice, možemo reći da oni mogu dovesti do značajnih funkcionalnih smetnji u samoj kralježnici. Ono što je karakteristično i što ja viđam kod svoje ordinacije jako često, puno puta ova sama kifoza dolazi do izražaja u vrijeme intenzivnog rasta, specijalno djece u pubertetu. Puno puta fizičke aktivnosti, neadekvatna mišićna muskulatura i nagli rast može uzrokovati upravo ovu vrstu deformiteta kralježnice. I da bi mogli razumjeti jednostavno progresiju i liječenje ovih vrsta oboljenja, moramo jednostavno razumjeti kako i na koji način zapravo naša kralježnica jednostavno djeluje. I mi kada govorimo, rekli smo, o tim specijalnim zavojima u našoj kralježnici, oni puno puta i zapravo naša kralježnica mora biti adekvatno čvrsta sa mišićima, ligamentima i svi da drže naš upravo kralježnični stup u idealnoj naravno poziciji. Međutim, kifoza je definirana kao poremećaj zakrivljenosti kralježnice u sagitalnoj ravnini kod onog dijela našega prije svega prsnog koša, gdje se ovaj dio prsnog koša više savija prema unutra i zapravo prelazi neke normalne fiziološke granice, odrednice u normalnom anatomskoj strukturi naše kralježnice. Mi kada govorimo time, naša leđa dobivaju blago okrugli izgled i postaju bolna, a u najtežim vrstama kifoza mi možemo dobiti upravo određene probleme sa srcem, čak i sa plućima. Dakle, rekli smo, kod ovakvih vrsta bolesti nama se postepeno počinje savijati kralježnica ovako prema unutra i osobe se sa ramenima i sa prsnim košem vuku više prema naprijed, a naša kralježnica naravno ide prema nazad u smislu svoje same iskrivljenosti. Rekli smo da su upravo to glavne karakteristike ove vrste oboljenja. Isto tako možemo primijetiti da su same lopatice itekako istaknute i odvojene su od kralježnice i puno puta ove osobe imaju čak problema sa trbušnim zidom jer je dosta slab, čak bi rekli na neki način ispupčen trbuh. Ono što mi još možemo reći kod same kifoze, vrlo je važno razlikovati kifotično loše držanje od kifoze. Kod kifotičnog držanja jednostavno se događa da osoba ima to jednostavno pogubljeno držanje i to kasnije se relativno lakše može izliječiti. Međutim, što se tiče ovih kifoza koje su prave strukturalne promjene u našoj kralježnici,
Tu moramo imati jedno sve obuhvatno i kvalitetno liječenje. I upravo iz te perspektive svima vama koji imate problema sa samom kifozom, čim prije dođete do medicinskih stručnjaka koji vam mogu pomoći u adekvatnom dakle, liječenju, kontroli, edukaciji ovih vrsta oboljenja, puno ćemo dati veću šansu za liječenje. I upravo svi vi, ukoliko imate kifotično ili držanje ili samu kifozu kao deformaciju, dakle kontaktirajte ovdje naš Aura centar u Hrvatskoj. Ja osobno dugi niz godina upravo radim sa ovakvim vrstama oboljenja. Radimo najadekvatnije moguće liječenje i pravilnu zapravo edukaciju svih vas koji imate ovu vrstu naravno poremećaja ili deformacije kralježnice. I ukoliko naravno želite doći u naš Aura centar, kontaktirajte nas na ove naše brojeve telefona u Hrvatskoj. Isto tako kontaktirajte nas na ove naše brojeve telefona u inozemstvu, posjetite našu internetsku stranicu i na kraju krajeva dođite kod mene u ordinaciju gdje ću se ja potruditi izliječiti vaše oboljenja. Hvala lijepo što me pratite do druge teme. Ja vam želim lijep i ugodan pozdrav.